večer, lijepo vas sve pozdravljam na ogranka Matice u Metkoviću. Zahvaljujem na vašem dolasku. Evo, večeras nam je iznimna čast predstaviti jednu vrlo vrijednu knjigu. Kao što vidite tu pod nazivom Matice, Parice i mrtva župe Svetog Elije i proroka u Metkoviću. Jedna knjiga koja je objedinila 3 članka koja su napisana 2019. i 2020. godine. Oni su pisani trag proučavanja matičnih knjiga u kojima se krije mnoštvo informacija za povijest našeg neretvanskog mjesta i to u razdoblju od 1734. kada je bio početak vođenja najstarije matice krštenih ove župe do zaključno 1835. godine. Metkovske matice umrlih, parice i mrtva neprocjenjivi su primarni izvori za proučavanje prošlosti stanovnika Metkovića, a na temelju podataka iz uvida franjevačkog svećenstva koje je pastoriziralo neretvansko selo i župu okruženu močvarama. Prepisani dokumenti, okružnica i drugih naredbi svjedoče o brizi crkvene vlasti za kvalitetniju pastoralnu i društvenu skrb povjerenog naroda. Iščitavanjem matica i parica dobivene su brojne informacije o mjestima i uzrocima smrti i umiranja. Nalazimo i podatke o stanovništvu, to zemljoradničkom, činovničkom, vojnom, kao i o novim doseljenicima koji su mijenjali sliku sela, pripremajući da u budućnosti postane važno lučko središte Neretve. Večeras imamo samog autora, don Mato Brečić i profesora don Marka Trogrevića, pa evo daćemo prvo riječ don Marku Trogreviću. Dobro nam došli, izvolite. Poštovani dragi svi nazočni, ja kad sam tek don Mato upoznao kao njegov profesor, bi znao reći, dakle, Metkovčani, Metkovčanka, on je rekao ne, nego Metkovci i Metkovke. Tako da vas sve pozdravljam u tom ispravnom obliku i hvala vam lijepa na vašem dolasku ovdje na ovo večerašnje naše predstavljanje. Meni je iz više razloga drago da sam ovdje evo, sa dragim prijateljem i kolegom don Matom i među svima vama. Prvo jer je prvi put da nešto u ovom obliku predstavljamo, odnosno da govorim u Metkoviću, općenito bio sam više puta dolazio po raznim osnovama, ali baš recimo da sa područja naše struke, a to je povijesti u ovom ambijentu koji nam je svima drag i koji nas sve interesira, na ovu temu govorim, evo prvi put. Mato me pitao jesi nikad govorio o Metkoviću, ja kažem nisam govorio o Metkoviću, tako da malo jedno osvježenje u onome našem profesionalnom hodu. Drugo, govorim o knjizi moga nekadašnjeg studenta. Ja kad sam kao mladi profesor počeo u Zadru predavati na ondašnjem odsjeku za povijest Filozofskog fakulteta, sada sveučilišta u Zadru, Mato je bio tada student i onda smo se tada upoznali u Zadru i tako je cijeli studij zapravo bio protkan ne samo odnosima profesor-student, nego i prijateljskim odnosima koji, hvala Bogu, traju i do danas. I onda se stvarno potvrđuje ona lijepa želja i slogan da je za svakoga profesora najveće zadovoljstvo kad ga nadvisi njegov učenik. Ja to mogu sa sigurnošću reći ovdje, da je don Mato u svome bavljenju poviješću svih ovih godina, a u svojoj ljubavi koja je nevjerojatna prema onome što je povijesno, pogotovo povijest ovoga vašega i njegovog rodnog kraja, nešto što ga stvarno motivira do onoga zadnjega toma njegovoga bića. I treći razlog jest da govorimo ono što je dio toga što volimo, čime se bavimo, a to je povijest. I to u povijesti ono što je, mogli smo reći, materija koju mnogi zaobilaze, a koja je, kao što je rekla gospođa voditeljica, materija bez koje zapravo mnogo toga uopće ne možemo razumjeti i koja ima izvanredne zahtjeve prema svakome onome ko se bavi proučavanjem te vrste izvora, a to su matične knjige. Matične knjige po sebi, mi svi znamo što su, ali uhvatiti se u koštac s matičnim knjigama i onda ući u to nevjerojatno more podataka i rukopisa
i opaski i ovoga onoga, to je stvarno jedan poduhvat koji, kao što rekao, mnogi nekako zaobilaze, ali se onda rado koriste rezultatima onih koji su istraživali matice i matične podatke. Naš Don Mato je ušao u tu materiju onako hrabro, svojski i večeras imamo ispred sebe taj plod toga istraživanja koje je bilo višegodišnje, kao što smo čuli, koje je ovdje u jednoj knjizi sabire 3 njegova rada koje je objavio prethodno, kao što se inače radi u našoj struci, često puta zaista radovi koji su objavljeni se sabiru tako da budu dostupni na ovim mjestu. Tako da s te strane stvarno govoriti o večeras o ovoj knjizi predstavlja jedan izazov, jer govorimo o onome što na neki način svima nama i nakon našega boravka na ovoj zemlji ostaje, a to su podaci najosnovniji o našem rođenju, o našem krštenju. I onda na koncu toga luka o onome što također ostaje iza nas, a govori o našem odnosu s ovoga svijeta. To su matične knjige rođenih, odnosno krštenih i matične knjige umrlih. I negdje po sredini našeg životnog hoda to je ono što većina vas ovdje sigurno već ima iza sebe, jer nas dvojica nemamo, jer smo svećenici, a to su naravno ženidbe, to su naravno vjenčanja, tako da matična knjiga vjenčanih. Evo, to je ono što se ovdje ispred našeg autora stavilo u prvi plan kao izvor u kojega je trebalo zaroniti, kojega je trebalo proučiti, suočiti se sa upitnicima mnogim koji se javljaju u matičnim knjigama, ovim ili onim, bez obzira, i onda na temelju toga napraviti jednu rekonstrukciju i po mom skromnom mišljenju Don Mato je to izvanredno dobro uspio. Vi koji ćete uzeti knjige večeras u ruku, vidjet ćete o čemu je tu zapravo riječ i koje je to obilje materijala i podataka koji su ovdje došli na svjetlo dana. Sam sadržaj, vidjet ćete, govori o toj raznovrsnosti, pa dopustite mi samo nekoliko podataka. Dakle, matične knjige i parice krštenih župe Svetog Ilije Metković od 1734. do 1835. Dakle, od polovice 18. stoljeća do negdje, dakle, konca 30. godina 19. stoljeća Mletačka uprava je otišla u povijest, došla je nova austrijska uprava koja je sve to lijepo sabrala i ponovno sistematizirala i u tom luku se kreće ovo istraživanje. Pa onda autor govori o strukturi matičnih knjiga, o paginaciji i numeraciji, o nepotpunim i pogrešnim upisima, o neredovitim upisima, o jeziku i pismu, o povijesnim i drugim crticama koje su upisivane u te knjige, o svećenicima, imenima, nadimcima, prezimenima, o suprugama i majkama, o vanbračnoj djeci, o kumovima, o službama, titulama, zanimanjima itd. To je samo kad je riječ o matičnoj knjizi rođenih, odnosno krštenih. A vrlo slično je i ova druga dijela matične knjige i parice vjenčanih župe Svetog Ilije Metkovića od 1779. nešto kasnije nego što su matične knjige krštenih do 1835. godine. Dakle, struktura matice, vizitacije i kontrole matice, biskup redovito paskim pohodima vizitira i kontrolira što župničko svećenstvo upisuje. Zatim svećenici, sakrament braka, dispenze od raznih prepreka za stupanje u brak, porijeklo supružnika, porijeklo svjedoka, kumova, službe i zanimanja, prezimena, mješoviti brakovi itd. Tu je takozvana velika matica i mala matica i naravno ono što mi svećenici vrlo dobro znamo o čemu je riječ, a možda treba ovdje još jednom naglasiti, to su takozvane parice, a parice nisu ništa drugo nego prijepisi matičnih knjiga u slučaju, ne daj Bože, neke nezgode ili nenadane situacije da se matične knjige izgube. Svi ovi podaci o kojima ovdje govorimo odlaze u nepovrat, zato je i crkvena, najprije a kasnije državna vlast, pogotovo austrijska vlast, naložila i obvezala crkvenu vlast da vodi prijepise matica, da svake godine u nadbiskupski ordinarijat šalje prijepise podataka matica. To i danas rade župnici naši, Denis je tu, njega srdačno pozdravlja, našega župnika, koji onda ostaju kao jedna dragocjena rezerva u slučaju, ne daj Bože, da se nešto takvoga dogodi. Evo, o tome je ovdje riješen. I treća knjiga koja je ovdje na dohvat ruke, koja je izvanredno zanimljiva, mi smo je susretali, ja se sjećam iz svoga djetinjstva, u Imotskoj krajini sam odrastao u Studencima, onda je uvijek na župnoj misi prije početka misija, vjerujem da je to tako ovdje u Metkoviću, su čitani takozvani zadnji dan, ne znam kako se kaže kod vas ovdje, ali i zadnji dan naših milih pokojnika kroz sljedeći tjedan. Odakle, mene kao dječaka uvijek fascinirala ta knjiga, koja je tako bila izduljena knjiga, kao što je ova ovdje, vidimo, mislim, to je tu prikazao negdje, tako vrlo uska, a visoka,
sa tim temeljnim podacima uvezana u jedan tvrdi uvez, polako malo i pohaban, iz kojega su se onda čitala imena naših pokojnika kroz sljedeći tjedan. To je takozvani mrtvar. To je takozvani mrtvar koji ne samo da donosi datume i godinu preminuća naših pokojnih, nego vidjet ćete kad otvorite Dalmatinu knjigu i druge podatke koje su župnici, ko više, ko manje, ko je bio vještiji, ko je manje bio vješt pri upisivanju, znao upisati. Matice i jedne i druge i treće i mrtvari često puta stvarno obiluju onim podacima koje nećemo naći u službenim nekim izvorima, kao što mi često puta odemo u Zadarski arhiv ili gdje već, pa onda nalazimo službene papire i službene izvore, nego ćemo možda naći na marginama ono što daje posebnu čak u povijesnom istraživanju. Jedna od najstarijih glagolskih matičnih knjiga kod nas u Dalmaciji je ona, to nam je naš profesor Don Slavko Kovačić uvijek spominjao, ona Rogoznička, koja negdje tamo, Rogoznica dakle u Omiškom primorju, gdje župnik piše i bi velika glad te godine, i pomri toliko i toliko. Nije on to morao pisati u maticu, ali je napisao i za nas povjesničare to predstavlja dragocjen podatak. To su, rekli bismo, neka vrsta pikanterija koja nećemo naći u službenim vremenima. Takvih stvari ima ovdje i u ovoj knjizi, i to je Dolmato istražio i naglasio, i vidjet ćete kada budete otvarati tu knjigu i čitati je, njom se baviti, o čemu je zapravo tu riječ. Dakle, crkva je još od Tridenskog koncila naložila da se te knjige vode. One su se jednim dijelom, dakle, upisi krštenih, vjenčanih, manje umrlih, ali krštenih pogotovo, i vjenčanih su se i vodile i prije Tridenskog koncila, dakle prije 16. stoljeća, ali od 16. stoljeća zbog reformacije i svih drugih stvari koje se događale u tome razdoblju, crkva je naložila, koncilski dekret Tridenskog koncila je naložio da se župnici obvezuju voditi te knjige. I od tada do dana današnjega mi te knjige imamo. Zato su dragocjeno povijesno djelo. Gotovo bismo mogli reći, mi povjesničari, mine duše, da su možda među povijesnim vrelima, pogotovo za ovu našu povijest ovdje, i možda i najdragocjenija povijesna vrela. Druga vrela su na raznim stranama bila, nestajala, stradavala, ali matične knjige su stvarno čuvane kao dragocjeno blago. Tako da vi ovdje u vašem gradu, u Metkoviću, u vašoj župi, možete s ponosom ukazati na te stare matične knjige još od prve polovice 18. stoljeća do skoro konca 30. godina 19. stoljeća kao dragocjeno vrelo koje je sada ovdje uvezano u ovu knjigu koju večeras predstavljamo kao dragocjeno blago. Što one donose? Pa donose naravno datume, ali mi znamo da datum nije, što bi se reklo, makar nešto. Datum je osoba koja iza toga stoji. Svaki datum je dragocjen, pogotovo datum rođenja i datum krštenja. Dakle, iza tih datuma stoje, rekli bismo, žive duše, ljudi, osobe. I onda naravno, dakle, taj datum je početak ovoga, recimo tako, svojevrsni početak ovog zemaljskog putovanja, i onaj kasnije upis je konac, ali u tome luku se zapravo događa naš život. I te matične knjige na neki način okviruju naš život, naše životno putovanje na ovome svijetu. Što donose? Dakle, donose datume, naravno, donose imena, čuli smo, donose imena svjedoka, donose, vidjeli smo, i dispense kad je riječ o matičnim knjigama vjenčanih, donose također primjerice podatke o službama ljudi koji su upisivani, bili oni činovnici ili nešto drugo. Donose također i imena onih koji su pastorizirali, svećenika, krstitelja, vjenčatelja, oni koji su sprovodili itd. Dolmato je na temelju svega toga napravio jednu rekonstrukciju koju se ja divim, moram reći iskreno, ja to ne bih bio u stanju napraviti, jer zaista to zahtijeva bavljenje ovom vrstom vrela, zahtijeva silno strpljenje i upornost, i naravno, dakle, onda jedan pristup analitički, kako mi kažemo u historiografiji, koji onda to sve na neki način nama prikazuje vizualno, a to su grafovi, to su tablice, to su izračuni postotaka, koliko je bilo kršteno primjerice muške djece, koliko ženske djece, koja je dob vjenčanja primjerice, koja je dob smrtnosti, kolika je bila smrtnost djece, tko su bili kumovi, odakle su bili supružnici, koje je bilo vrijeme primjerice kad su se vjenčavali, koje je doba vjenčanja, neko danas, znalo se kad se može svadba i vjenčanje održavati, kad ne, to je bilo
strožije nego što je to danas u naše vrijeme. Naravno dakle, da korizma nikad nije dolazila u obzir, ali primjerice božićno vrijeme je bilo jako popularno. Našao sam jedan podatak da je samo jedno vjenčanje bilo na Božić. To su ali bili koji su baš na Božić se htjeli vjenčati. To je vrlo zanimljivo. Dakle, taj ručak nije samo bio obični božićni ručak, to je bio neki svadbeni ručak, očito. Zatim dobna razlika primjerice između mladenaca i tako dalje i tako dalje. Da li u to mi se čini možda u neku ruku malo i zanimljivije od ovoga što se odnosi na maticu krštenih kad je riječ o matici vjenčanih. Dakle, s kojom dobi ulaze supružnici u brak, je li u brak primjerice ulaze kao 17-godišnjaci, to je zanimljivo bilo, vrlo rano. Zatim, dakle, koliko je osoba udovaca ili udovica, zatim oni koji su bili svjedoci, su bili ovdje iz ovoga kraja, su bili sa strane, dakle mi znamo, po onome što je Don Matoj izrazio, da su uglavnom bili kumovi svjedoci odavde iz Metkovića. Dakle, ljudi nisu, pokretljivost stanovništva je pokretljivost fenomen novijega datuma. Nije se puno šetalo okolo. Jedan naš profesor je napisao u jednom svome istraživanju, primjerice u libanjskom kraju, ja to kažem studentima našim na fakultetu, onda oni ostanu bez daha, da je u jednom prosječnom životnom vijeku, koji je tada, recimo možda 60 godina, 70 maksimalno, bila je vrlo velika smrtnost, kao što znamo, ali u jednom prosječnom životnom vijeku radijus kretanja bio 40 km istog zapad, sjever, jug. Ako i 40 km, i to u kopnenoj Dalmaciji. Možemo zamisliti koliko je bila ograničena radijus kretanja na našim otocima. Dakle, nije se sada, kad je došlo modernije doba, kad je Austrija dakle, ustrojila dakle, i poštu i obvezatnu vojsku i tako dalje, pa se išlo iz Dalmacije, ne znam, u Istru ili iz Metkovića u Boku ili iz Imotskoga, ne znam nija gdje, u Knin i tako dalje i tako dalje. To su noviji fenomeni. Tako da, pitanje ženidbe, to je pitanje toga radijusa, 30-40 km maksimalno. A da ne govorimo o drugim razlozima kretanja. Za krenuti primjerice iz staroga grada na Hvaru, a nabaviti blago, kupiti blago, u primjerice za Svetoga Mihovila u Trilju, to je predstavljao pravi jedan poduhvat, kupiti kravu u Trilju, dovesti je u stari grad na Hvar, to naš profesor piše o tome. Dakle, trebalo je sjesti na Trabakol, doći do Splita, pa onda od Splita još ko zna kako do Trilja. Tako da je ova dolina Neretve i ovo okružje na neki način predstavlja jedan zaokruženi bazen, pa se to vidi i u tome podatku da su vrlo rijetko pozivani oni koji nisu bili iz Metkovića. Kad je riječ o mrtvaru, onda ovdje dakle, govori se o knjizi koja broji otprilike 365 stranica numeriranih ili prema danima i čuva se u arhivu Župe Svetoga Ilije u Metkovića. Don Mato ovdje govorio dakle, o ovoj maloj matici, velikoj matici, tako dalje, da vas ne opterećujem s tim podacima. Vidjet ćete, dakle, to je obilje podataka, ali zanimljivo je dakle, da je najstariji upis upravo u tu knjigu koja nije matična, ima veze sa matičnim knjigama, rukopis Fra Franje Despota, koji se spominje u metkovskim maticama kao župnik u 2 navrata, 780-83. te od 797. do 1802. godine, pri čemu su oni imali svoje kapelane. Župnici su imali svoje kapelane, s obzirom na ogromno područje koje su pastorizirali. Rijetko je bilo da je bio jedan župnik, dakle uglavnom su tu takozvani vice curatus, piše na latinskom, ili kapelanos, vice curat, ili župnik, odnosno mi kažemo dakle, župnik pomoćnik, odnosno kapelan. Ali tu su naravno dakle, informacije druge naravi, dakle osobama koje su obnašali vojne i političke funkcije, zatim i svećenicima van Neretve, primjerice vrgorskim svećenicima i tako dalje i tako dalje. Tu su naravno od velike zanimljivosti prezimena koja nisu domaća, nego su prezimena stranaca koji su ovdje zbog vojne službe i drugih razloga doselili i zasnovali svoje obitelji. Među njima također cijeli niz njemačkih prezimena kojih možda više i nema ovdje danas. Tako da veliki je broj, zamjetan je broj upisa svećenika u tu knjigu, u taj mrtvar. I ono što je osobite važnosti, što sigurno predstavlja veliku poteškoću svakom istraživaču, a to je jezik. To je naš hrvatski jezik, ali to je stari hrvatski jezik. I naravno, dakle, kako nema standardizirane norme, forme, onda svaki župnik piše onako kako piše, ili kako ga je učio njegov učitelj, kako je naučio pisati, ali tu opet postoje oscilacije, kako se piše č, kako se piše ž, kako se piše š i tako dalje, treba biti vrlo strpljiv u dešifriranju tih podataka. I tu su podaci također i o
preminulim župnicima, ali i onima koji su dolazili i odlazili ili su dakle, došli po službi pa su tu preminuli, a održavali su razne državne službe kao dakle, sopraintendanti za vrijeme Venecije, dakle Serdari, Haramvaša, kapetani, Čaušin, kasnije za vrijeme Austrije, kao Panduri i tako dalje. Evo, otprilike, dakle, imamo tu jednu široku, ja bih rekao, i duboku perspektivu realnog života Metkovića u tih 100-tinjak godina, ne samo Metkovića, dakle, nego rekao bih i doline Neretve, a to znači one župe koju su Franjevci pastorizirali, počevši, dakle, kao sa svoga ishodišta, a to je drevna crkva Svetoga Ilije Proroka i moja rodna župa je Svetog Ilije Proroka, tako da je to još jedna poveznica koja nas povezuje. I rodna župa roditelja našega kolegu i tu s nama također s fakulteta isto Svetog Ilije Proroke, pa smo nekako Sveti Ilija Prorok objedinjuje ta naša područja koja su, mogli bismo reći, obilježena također činjenicom da se na njima prelamaju svjetovi, prelamaju se administracije, prelamaju se pogotovo dakle, jedan grad na Rijeci koji je uvijek područje plovnosti, izmjene ljudi, materijala i tako dalje. I naravno, dakle, s time u vezi, dakle, onda imena naših ljudi, kako su ih pisali, to ćete vidjeti ovdje da ne čitam, kako su pisali naši župnici i upisivali, dakle, i krštana imena vjenčanih imena preminulih, to je, mene to vraća, recimo, u moje djetinjstvo također više nema, malo je Marijana, a malo je Jozipa, ima Josipa, malo je Jozipa, tako, Mata i Matka još ima, ali Paška je sve manje i manje, Vidoja da ne govorim, tako, Bariša ima, ponešto se nađe, ali i Gavra isto tako ima i Luka i Marka, ali Domka, Dominik Domko, Duja isto tako ima, Balda, zanimljivo, vrlo zanimljivo. Tako da mislim, svatko od vas ko uzme u ovu knjigu u ruke će uzeti jedno bogatstvo koje će ga sigurno u mnogo čemu obogatiti u njegovim dosadašnjim spoznajama i otvoriti nove perspektive, a jednako tako možemo reći za prezimena koja se tu donosi i Don Mato je tamo na koncu knjige donio i popis i tako dalje. Tako da evo, na koncu da dademo našem autoru riječ, on je u fokusu, jer on je večeras tu glavni. Ova knjiga, kao što je on napisao, je stvarno prozor, kao što je napisao Don Mato u svome zaključku i u uvodu također u zaključku, pogotovo prozor u život, u život i smrt, u radosti i žalosti u stanovništva. To je, dakle, cijela jedna ljudska egzistencija koja se tu nalazi iza tih brojeva ili mnoštvo njih, bolje rečeno, koja nam se nudi, koju je trebalo zaroniti i koju je trebalo onda na neki način rekonstruirati i približiti svakome od nas. Napisana Djegada na suh način, na opor način, na detaljan način, ali onda zadatak je povjesničara da to uveže, da to, što bi se danas modernim rječnikom reklo, umreži i da onda zadade jednu zaokruženu sintezu, jednu zaokruženu sliku. Ja, mogu reći ovdje, po svojoj najboljoj savjesti, profesionalnoj i ljudskoj, da je Don Mato u tome izvanredno dobro uspio i ono što mu svi možemo poželjeti jest da nastavi kako je započeo. To znači da nas možda za godinu, 2 dana obdari još jednim novim svetskom. Pa evo, u to ime hvala od srca, u ime svih nas ovdje večeras nazočnih. Hvala vam lijepa na pozornosti. Zahvaljujemo Don Marku Trogoreču na ovako dojmljivom i preciznom izlaganju i ja bih sada dala riječ samom autoru. Don Marko, izvolite. Evo, sve vas pozdravljam i zahvaljujem iskreno na vašem dolasku. Okupili ste se ovdje u poprilično velikom broju i to me raduje. To govori da vas jako zanima prošlost našega Metkovića i uistinu ova matica, odnosno ove matice koje su obrađene su najvažniji izvor za proučavanje Metkovića i njegovog stanovništva u 18. stoljeću. Već 19. stoljeće imamo puno novih izvora, ali za 18. stoljeće je nezamjenjiv. Evo, zahvaljujem ogranku Matice Hrvatske u Metkoviću i svim dobročiniteljima koji su svojim zalaganjem i financijskom pomoći omogućili izlazak ove knjige. Hvala profesorici Zorani Vekić, profesoru Božidaru Lovriću, gospodinu Blagotvoru Gregorinoviću, Nikoli Nogolici i posebice predstavljaču knjige Don Marku Trogrliću. Pozdravljam župnika Fra Denisa Šimunovića
Evo, ja sam uoči korone i za vrijeme korone nekako imao malo više vremena i odlučio sam se posvetiti istraživanju matica. Kao dječak uvijek sam dakle sanjao o tome da ja se dokopam tih župnih knjiga u arhivu. Dok je župnik bio Fra Mate Matić, on je mene dakle odveo prvi put u župni arhiv i ja sam tamo prvi put vidio matične knjige. I u tom trenutku nekako su se probudile moje želje što li tamo sve piše i prošlo je puno godina kad sam ja uzeo matice ponovo u svoje ruke i evo odlučio prepričati na jedan način sve ono što je napisano, ako se tako uopće može reći, napisano u tim matičnim knjigama. Moja prva ideja bila je dakle obraditi najstariju sačuvanu maticu, to je Matica krštenih. Ovdje na dijaprojekciji možete vidjeti skenirane stranice Matice krštenih, dakle koja počinje sa koncem 1734. godine i ide sve do 1835. godine, dakle što je malo više od 100 godina, sve na jednom mjestu. Malo je matica u Neretvi sačuvano, dakle na taj način da obuhvaćaju tako veliki period u jednoj knjizi. Inače, Metkovska matica nije najstarija neretvanska matica. Dakle, postoji u Zaostroškom arhivu matica Podjezerja koja počinje sa 1693. godinom, ali dakle ona ima svega nekoliko upisa pa velike prekide, tako da se ne može vidjeti jedan kontinuitet. S druge strane imamo drugu po starosti maticu, to je neprocjenjiva matica za povijest Neretve i Metkovića, koja ide od 1694. do 1705. godine. Bogu dragom hvala, sačuvana je u arhivu Franjevačkog samostana u Zaostrogu. Zašto je za nas vrlo bitna? Jer tamo vam se spominju Metkovci koji su se vjenčavali, krštavali, dok je Metković bio sastavni dio župe Čitluk. Kad kažem Čitluk, mislim na današnju Gabelu, jer današnja Gabela zvala se Čitluk, a Gabela se nazivala jedno selo koje je bilo zapravo trgovište preko puta, odnosno preko Neretve, blizu današnjega željezničkog mosta u Gabeli, dakle s druge strane, tu se nalazila jedna velika kula i cijelo jedno naselje. Danas, dakle, naslov toga sela je prešao na Čitluk, mi više ne koristimo ime Čitluk, ali koristimo ime Gabela. I također, ono što je značajno, znamo da je postojao drugi dio matice koji je išao od 1705. do 1716. Nažalost, nije se sačuvao. Izgleda, kada je razrušen Čitluk od strane Mlečana 1716. godine 2. ožujka, oni su sa sobom ponijeli matice izgleda u Opuzen. I izgleda da se nastavila pisati matica u Opuzenu, ali to je samo jedna nesigurna tvrdnja zato što mi nemamo uvid u te matice, su uništene. Dakle, jedino mjesto u Neretvi koje ima maticu od 1734. pa do konca 18. stoljeća u kontinuitetu je Metković. Postojala su i druga mjesta, imamo primjer Dobranje koje je počinio 1760. godina, postojala je matica iz Slivna koja je počimala 1720. godina, nažalost nestala je, bila je posuđena jednome laiku koji je trebao proučiti i došao je Drugi svjetski rat i ona se izgubila. Dakle, da mi sada imamo u posjedu samo zapravo 3-4 matice zapravo koje obrađuju 18. stoljeće. Zato je Metkovska matica neizmjerno vrijedan izvor. Možemo se upitati pa zašto se tako kasno počela pisati 1734. godine. Trebamo i znati da je stvarno bilo složeno na koncu 17. i početkom 18. stoljeća u ovom ovdje kraju. To su bili stalni ratovi preseljavanja stanovništva. Na primjer, u tom Čitluku postojale su 2 župe. Kad su Mlečani oslobodili Čitluk 20. lipnja 1694. godine, uspostavili su 2 župe u Čitluku. Zamislite, ne zato što je to bilo neko veliko mjesto, nego zbog specifične situacije koju su zatekli. Dakle, s jedne strane
kad je mletačka vojska krenula iz Splita 13. lipnja na blagdan Svetoga Ante, providur generalni je slavio misu u kapeli Svetoga Ante i onda su krenuli na brodove. To je bilo 60 brodova s vojskom koja je došla do Opuzena, iskrcala se na onom polju između Opuzena i Kule Norinske i krenila u napad na Čitluk. I dakle, odmah su osvojili Čitluk u osmini, dakle, Svetog Ante. Tako da je odmah uspostavljena i župa Svetog Ante u bivšoj džamiji. I ta je župa egzistirala sve do 1716. godine. Ali osnovana je župa Svetog Stjepana. Naprimjer, Sveti Ante pokrivao je Čapljinu, samo mjesto Čitluk sa Gabelom i selo Vid. A župa Svetog Stjepana, dakle, imala je svoje sjedište u crkvi Svetog Stjepana u Čitluku. To je današnja isto crkva, naravno nije ista, istog doba jer je bila srušena. I to je bilo središte župe koje je pripadao Metković. Znači, to je središte koje je bilo odmah obnovljeno nakon oslobađanja Čitluka, ali vrlo specifično. Ta crkva bila je ekstrateritorijalno područje župe Svetog Stjepana, a župa se prostirala preko Neretve u selima Dračevo, Doljani i Metković. I što je još složenije i kompliciranije, Neretva je bila granica dvije biskupije. Čitluk je pripadao Makarskoj biskupiji, a Gabela, Dračevo, Doljan i Metković su pripadali Trebinsko-Mrkanjskoj biskupiji. I to je bilo još veći apsurd da je središte jedne župe na teritoriju Makarske biskupije, a sva tri sela nalaze se na teritoriju Trebinsko-Mrkanjske biskupije. I to je tako bilo negdje do 1699. i konačno 1702. godine. Znači, moramo znati da je središte naše župe u tom periodu bilo u crkvi Svetog Stjepana u Čitluku, a tamo je boravio župnik. Prvo je to bio fra Bartul Arbić. Nakon toga bila su to dvojica svećenika koji su doveli narod iz istočne Hercegovine. Zato je tu uspostavljena diecezanska župa, zapravo koju su vodili don Jure Sentić, opat crkve Svetog Stjepana, tako je nazivan, i nakon njega don Marko Andrijašević. Don Marko Andrijašević se povukao 1698. godine i Mlečani su dali na upravu župi fra Bartulu Arbiću. Fra Bartulo Arbić, čim je završio rat i došao do mira u Srijemskim Karlovcima, on je odmah napravio 3 crkve, jednu u Metkoviću, jednu u Doljanima i jednu u Dračevu. Zapravo točno znamo da između prosinca 1699. i travnja 1700. godine je napravljena crkva Svetoga Ilije. Nije se zvala Svetog Ilije, nego Uzašašća Gospodnjega. Tek od 1702. se naziva Sveti Ilija. I nije tu bilo središte nakon izgradnje da su se tu obavljala krštenja, ne. Tu je bila povremeno sveta misa, sve se radilo u crkvi Svetog Stjepana u Čitluku. I sad, kad je došao novi, mali ili drugi Morejski rat, koji je trajao 1714-1718. godine, uspostavljena granica nakon Požarevačkog mira u Metkoviću 1719. Ovdje je bilo velikih problema, nigdje nije bilo tolikih problema oko ustanovljenja granice kao u Metkoviću. 5 mjeseci su se svađali Turci s Mlečanima gdje će biti povučena linija razgraničenja. A vidjet ćemo još neke učesnike koji su tome doprinijeli. Dakle, ovdje sad prvi put govorim, ovo nije napisano u matici, evo prvi put da znate, svi pišu popise metkovskih župnika od 1734. jer su nam tada sačuvane matice. Nitko nije znao tko su bili metkovski župnici nakon uspostave, dakle, nove župe Svetoga Ilije. Dakle, samo još jedno objašnjenje. U onom trenutku kad su se Mlečani povukli 1716. godine iz Čitluka i srušili su i Metković, svi su Metkovci otišli u Opuzen, živjeli su na otoku Posrednici od ožujka do rujna 1716. godine, da su se vratili, dok još trajao rat, naravno vojnici, žene i djeca su ostale tamo. Dakle, taj trenutak bio je vrlo važan jer župnik, odnosno kapelan koji je prije obnašao službu kapelana, fra Bone Bagalović iz Bačine, nastavio je opsluživati Metković. On nije bio službeno prvi metkovski župnik
ali u biti je bio to jer je jedini ostao. Tako da znamo, fra Bone Bagalović praktički je bio dakle svećenik koji je nakon odstupanja Turcima Dračeva i Doljana ostao jedini svećenik na području te Čitlučke župe, odnosno župe Svetoga Stjepana. I zapravo Metković je jedini ostatak te bivše župe. Sve ono što je pripalo Turcima potpalo izravno po župu Bročno ili Brotnjo. Sve ovo vamo, dakle taj mali dio selo Metković koje je tada, evo mi znamo, 1702. godine u Metkoviću je bilo 276 stanovnika. Evo, znači, dakle imamo još jedan popis sačuvan iz 1727. Osim fra Bone Bagalovića, evo, prvi put se spominje 1724. župnik od Metkovića ili službeno, kako je napisano, parok od Metkovića, fra Stipan Pekić, nakon njega fra Nikola Stipić, nakon njega fra Grgur Mijatović Šiljeg. Evo, to su bili naši župnici koji i nakon njih slijedi fra Jure Jelavić koji počinje voditi Maticu. Evo zašto se Matica nije počela ranije voditi? Zbog svih ovih konfuzija, zbog odjeljivanja Metkovića od matične župe, zbog doseljenja novog stanovništva, ili odlaska mnogih. Znate, Metković je napustilo puno stanovnika. Kada je 1717. oslobođen Imotski, odjedanput se stvorio jedan veliki teritorij, mnogi su iz Neretve otišli u Imotski i cijela istočna Hercegovina se povlačila prema Imotskome. A ovdje je bilo užasno teško zaživjeti, prije svega zbog malarije. Oni su mislili u to doba da je uzročnik malarije to što kaže riječ malarija, loš zrak. Nisu znali da su to komarci, iako su domaći ljudi prije od stranaca to saznali. Ali oni su smatrali da su to isparavanja u Neretvi. To je tako bilo užasno. Evo samo jedan podatak. 1715. godine 200 vojnika je mjesečno ljeti umiralo mletački kod malarije. Oni su bili u panici, oni su zapravo zato i napustili Čitluk i ostavili su samo posadu u Norinu, Kuli Norinskoj i Opuzenu. Evo, dakle, tako da se i stanovništvo Metkovića stalno mijenjalo. To je, kad vi vidite popis 1702. pa popis iz 1727. pa popis iz 1736. pa se stalno mijenja. Uvijek je jezgra jedna ostala, to se vidi, ali mnoštvo prezimena koja se samo jedan put pojavljuju i više ih nema. I sada ulazim, ovo je jedan bio uvod, iako je predug, ali samo da shvatite okolnosti u kojima se Matica počinje voditi. Krenut ću prvo od matične knjige umrlih jer je ona najvrijednija, iako se tek počela voditi 1789. Evo, znači, Matica vjenčanih i Matica umrlih se, nažalost, počinju voditi tek 1779. I to ne zato što mi mislimo da se izgubila. Točno se zna da Matica uopće nije bila vođena. Znači, oni su više naglasak davali na Matice krštenih, jer su im trebali podaci kasnije za krizme, za vjenčanja. Nije bilo puno briga za ove druge. Ali, Bogu hvala, kao što je spomenuo Don Marko, u župnom uredu, arhivu Svetoga Ilije, sačuvan je mrtvar. U mrtvaru se nalaze popisi ljudi unazad od 1710. godine. Očigledno su postojali stariji mrtvari koji su prepisani, možda su čak postojale neke matice na papirima, pa su onda oni to kasnije prepisali u mrtvar, jer je bilo važno na kraju svetih misa, odnosno jedan put tjedno spomenuti ko su svi mrtvi koje se spominjemo sljedećega tjedna. Tako da je to predragocjeno. Na primjer, 1710. godine spominje se jedan svećenik za kojeg se nikad nije prije znalo, jedan medak iz Komina koji je bio misionar i umro je u Plovdivu u Bugarskoj. Znači, imamo spomene nekih svećenika za koje se uopće nije znalo u našoj Matici. Tako da je ona po tome dragocjena i za druge, ne samo za Neretvu. Na primjer, Matica umrlih od 1779. do 1832. ima upisana 887 mrtvih, što je veliki broj i svi su oni bili pokopani kod Svetog Ilije. Tu je naše najstarije groblje koje se, upotrebljavalo od trenutka kad je napravljena crkva
dakle konac 1699. početak 1700. i tamo se pokapalo sve do 60. godina, sredine 19. stoljeća kad se preselilo pokapati na groblje Svetoga Ivana, nakon što se sagradila, zapravo i prije nego što se sagradila crkva. I zamislite, ta crkva Svetog Ivana napravljena u 4 mjeseca, 1857. A Sveti Ilija je isto napravljen stari u 4 mjeseca. To je bila akcija, svi su sudjelovali zdušno u gradnjama. Dakle, same matice donose mnoštvo podataka, to je šuma podataka. Ja sam ti ovdje samo donijeti podatke. Nisam ja stvarao sad tu neke povijesne tekstove koji su pretečni za čitanje, to će kasnije doći. Ovdje sam htio samo donijeti što je više moguće informacija koji će poslužiti mnogima od vas. Tu se spominju članovi svih onih obitelji koje su živjele u 18. i 19. stoljeću u Metkoviću. Ima lijepih primjera, ima loših primjera, to je tako, to je čovjek. Tu su napisane posebice, upisane okružnice, vizitacije. Vidite, dok nije došla druga austrijska uprava, nije postalo službenih arhiva. Arhiv župe Svetog Ilije u Metkoviću se vodi od 1819. Parice koje se prepisuju se vode od 1817. Znači, do tada nije bilo arhiva. Najvažnije dokumente oni bi odmah prepisali po naređenju biskupa izravno u maticu. Tako da vi u maticama umrlih, vjenčanih i krštenih nemate samo podatke o krštenjima, kumovima, roditeljima, nego imate mnoštvo drugih podataka. Oni su, dakle, vodili te matice, kao što vidite, na jedan opisni način. Dakle, tek u drugoj austrijskoj upravi imamo matice koje su tabelarne, gdje je točno pisalo gore što trebaš upisati. A prije je bilo, dakle, postoji neki formular, ali oni se nisu toga striktno držali. Kad su oni osjetili da treba nešto naglasiti, napomenuti, oni su to onda dopisivali. I to su najslađi, dakle, primjeri kad nađete na takve stvari, jer oni daju bitne podatke za povijest mjesta. Tako, na primjer, imamo iz okolna mjesta. 1818. godine biskup donosi okružnicu u kojoj se zabranjuje nošenje oružja u crkvu, je 24. lipnja 1818. godine jedan je seljak u Vidoljama donio pušku u crkvu i ona je opalila u strop. I sreća, niko nije nastradao. Dakle, donosili su oružje. Tu su zabrane umaknuća djevojaka. Dakle, kada bi mladić vidio neku djevojku koja je za njega bila i lijepa i htio je za svoju ženu, on bi katkada nju umakao, znači oteo bi je. To se događalo u Metkoviću sve do 19. stoljeća. Znači, i na taj način, kad bi ona bila umaknuta, nijedan drugi muškarac ne bi polagao pravo na nju. I onda su svi znali, mi se više ne smijemo petljati tu, tako da bi oni katkada sporazumno sa djevojkom, katkada kontra njene volje, oteli tu djevojku. Osim toga, tu su bile druge prednosti. Nakon umaknuća nije trebalo praviti svadbu. Nije trebalo potrošiti puno novaca, jeli? Dakle, bilo je raznih razloga. Evo, najpoznatiji slučaj Vule Nonkovića, serdara Neretvanskog, koji je oteo jednu djevojku u Čitluku. To je bila halabuka u cijeloj Makarskoj biskupiji, jer je to bio jedan ugledan čovjek, serdar. Ali u Metkoviću ima puno podataka, dakle nema toliko u maticama, ali ima u drugim izvorima podataka umaknuća djevojaka. Naprimjer, puno je zapisa svećenika i njihovih opasaka, kritika koji upućuju članovima obitelji koji nisu zvali svećenika, fratra da dođe dati bolesničko pomazanje dok je čovjek bio živ. Mnogi su vas se, nažalost, to i dan danas boje zvati svećenika za bolesničko pomazanje, jer bilo je neko uvjerenje da ako dođe svećenik, evo ga, gotov je, otpremit će ga odmah, umire. Tako da su se svi bojali primiti bolesničko pomazanje, a to je sakrament ozdravljenja. Ali onda su zanimljive ti opisi župnika, kako oni to opisuju. Nadala se živjeti, ali joj smrt nije dopustila. Nadala se živjeti, ali ju je smrt prevarila. Ili oklijevao je, a smrt ga je iznenada zatekla. Mislio je da će još živjeti, ali smrt ga je prevarila. I tako dalje, i tako to se vrlo često. I onda su upućene puno puta kritike. Njenom mužu, njegovoj ženi, članovima obitelji, što su tako nemarni da ne zovu svećenika da dođe na vrijeme. Mnogi nisu mogli primiti popudbinu, dakle sakramenat svete pričesti prije smrti, i onda se opisuje zašto. Kaže, zbog bolesti grla,
povraćala je, nije mogla primiti sve te pričesti. I ne znam, nije reagirao na moje zahtjeve i tako da uvijek se opisuje zašto netko nešto nije mogao primiti. Na primjer, veliki broj osoba, čak 50 je umrlo u tuđim kućama. Radi se o osobama između 14 i 75 godina. U Metkoviću je radilo puno slugu i sluškinja. Zvali su se momak i momkinja. To je bio službeni naslov, tako se i upotrebljava u maticama, jeli? Oni rade kao sluge i to su rijetko domaći ljudi, puno su doseljenici iz drugih krajeva. Na primjer, Domarko je rekao da je radijus bio do 40 km i to. U Metković je bio veliko selo, najveće selo Neretve u 18. stoljeću i tu je bilo stanovništva izmiješanog iz raznih krajeva koji nisu bili u nikakvom srodstvu, tako da njima nije bio problem ulaziti u brakove, dakle nije bilo opasnosti od krvnog srodstva, tako da su oni uglavnom birali, ali na primjer zanimljiva stvar, kad je probijena francuska Napoleonova cesta, počeli su Metkovci dovoditi žene iz vrgoračkog kraja, jer nije se trebalo probijati kroz te sve puste kamene gudure, znači bilo je lagano ići cestom i tamo u nekom selu susresti neku, dakle, iz vrgoračkog kraja i dovesti je ovdje u Metković. Zapisana su mnoga smrtna mjesta u Badnju, na planini, dok čuvaju ovce, u rijekama, Neretva, Lukavac, jezeru Lukavac kod Opuzena. Tamo je puno ljudi, Metkovaca, utopilo se. Na Kladi, na Dubravici. U Matici je upisano nekoliko slučajeva sumnje u kugu, znači velika, famozna kuga koja je devastirala Makarsko primorje, posebice Makarsku, 1815. godine. Metković nije dotakla, ali bilo je, u Opuzenu je bilo, na primjer, nekoliko nastradalih. Metković je prošao lišo, ali 4-5 osoba je umrlo u sumnji da su zaraženi kugom. Fra Karlo Žderić, župnik, se tuži da ne može pristupiti, dakle, kao što je bilo sada za vrijeme korone. Dakle, on je htio doći, ali su bile zatvorene kuće, oni bi zatvorili daskama, zatukli bi čavle i da bi dostavljali samo hranu, niko nije smio izići, ni svećenik nije smio pristupiti, ali, na primjer, on bi ispovjedio ljude ispod prozora, došao bi, ispovjedio bi ih, išao bi dalje. Tako da su dvojica Metkovaca pokopani izvan groblja, jer su sumnjalo se da je stvarno kuga u pitanju. Tako da imamo i neke grobove koji su izvan samoga groblja, ne znamo točno gdje se nalaze, naravno. Tu ima puno zaraznih bolesti. Vidite, od siječnja do travnja 1801. umrlo je 12 djece. Od srpnja do listopada 1804. godine umrlo je 17 djece. Oni ne znaju objasniti što je to bilo, samo epidemija idu jedan za drugim. Ali bolest je bila, tu je dakle prvo strah od napada, Turci su upadali, na primjer put je opljačkana crkva Svetoga Ilije, ali bolesti su bile veliki strah. Evo imamo jedan podatak koji je nedavno otkriven u Dubrovačkom arhivu. Dubrovački špijun je javio u Dubrovnik. Ovo je sad možda sablazno, ali bila je neka epidemija u Metkoviću 1708. godine. Metkovci su otišli na groblje Svetog Ilije, otvorili grobove i zabili im kolce u prsa, jer su mislili da su vukodlaci ustali. Tako, praznovjerje je bilo u tako velikom stupnju, eto vidite, i na početku 18. stoljeća. Nasilne smrti. Ima zapisanih ubojstava. Ceciliju Gluščević ubio vlastiti suprug 1800. Župnik je napisao koju pogubi isti muž i on onako dospio. Tako jest Frane Despot. Magdalenu Dominiković ubio je također vlastiti muž, Mate, 1802. godine. Taj isti Mate 1832. godine poklanja oltar crkvi Svetog Ilije da se iskupi nakon 30 godina od toga što je učinio. Velika tragedija, ovo je možda najzanimljiviji podatak koji smo naišli, je tragedija koja se dogodila 26. siječnja 1803. godine. Ubijena su 4 Metkovića, kako piše u mrtvaru, od pandura Ači Begovih. Dakle, radi se o Hadži Mehmed Begu Rizvanbegoviću, prvom i posljednjemu kapetanu Hutovske kapetanije, koji je bio veliki progonitelj kršćana, dakle, koji je čak i promijenio granicu kod Neuma. Znači, čovjek koji je haračio ovim krajem, evo, osim što su poznati njegovi zločini po cijeloj Hercegovini, istočnoj, evo i
u Metkoviću je učinio i Metkovcima zločin, naravno, odrubili su glavu Nikoli Gabriću starom 41 godinu, ubili su Ivana Repešu od 17 godina, Andriju Repešu od 31 godinu, Ivana Manenicu od 49 godina. Sve je isti trenutak. Velika utapljanja u Metkoviću. Znači, 1797. utopile se dvije djevojke od 16 i 20 godina, Jurka Bukvić i Marta Popovčić. Godinu dana iza, 1798. 28-godišnja Magdalena Bogun, a 4 dana nakon toga Magdalena, Tadijana Manenica, Šima Išir od 18, 28 i 28 godina. 1800. dječak od 7 godina Mihajl Gluščević. 1807. Ante Puljević, dječak od 13 godina. Masu je ljudi se utopilo u Neretvi. Posebice za ljetnih mjeseci. Išli su se kupati, vjerojatno nisu znali plivati, povukao je neki vrtlog i udušili su se. Zanimljivo je da su Metkovci donosili tijela nakon smrti na bdjenje u crkvu Svetog Ilije, a nisu ostajali kući. To je vrlo čudno i vrlo neobično u odnosu za sve druga mjesta u Neretvi. Pokop je bio 24 sata nakon smrti, a od 1816. 48 sati nakon smrti Austrija je donijela uredbu da ne bi neko bio živ zakopan. Ali kako je došla odmah neka bolest, odmah bi se ukidalo to 48 sati, vraćalo bi se na 24 sata, da mrtvac ne bi bio dugo u prisutnosti i ne bi prenio bolest. Par samo riječi, evo da ne odužim, možda vam je ovo sad malo i naporno slušati sve, ali na primjer, Mrtvar se počinje najvjerojatnije voditi između 1780. i 1783. godine. Između 1785. i 1780. je bio jedan kaos u Metkoviću se tiče vođenja, znači 5 godina se nije Matica vodila. Mnoštvo svećenika se izmijenilo, neki bi umrli, neki bi se razbolili pa bi vratili, došli bi drugi pa bi oni išli ča. Tako da ne znamo precizno, to će trebati tvrditi prema spisima koji su sačuvani, ali po Matici ne znamo što se točno događalo. Izgleda da je Fra Franjo Despot iz Austroga, kad je došao za župnika Metkovića, vidjevši da se ne vodi Matica vjenčanih, Matica mrtvih i Mrtvar, uspostavio ove 3 vrlo bitne knjige. Dakle, ali ima jedna zagonetka. I Matica vjenčanih i Matica umrlih počinju sa 1779. godinom i upisom Fra Mate Bartulovića. Ali rukopis je Fra Frane Despota, što znači da je on upisao i neka vjenčanja i mrtve od svoga prethodnika koji nije bio upisao, tako da su mnogi mislili da je Maticu umrlih i vjenčanih počeo voditi Fra Mate Bartulović. Ne. Počeo je voditi Fra Frane Despot i njemu smo zahvalni. Iako ne možemo sa sigurnošću znati da je Mrtvar baš tada pokrenut, najvjerojatnije da. Problem je u tome što je Fra Franjo Despot došao 2 puta u Metković. I bio u 2 navrata župnik. Pa je onda mogao pokrenuti Mrtvar u svom drugom župnikovanju u Metkoviću. Dakle, sad nešto možda u prezimenima vas to isto zanima, u metkovskim harambašima, zastavnicima ili alfirima, čaušima. Dakle, najvažniji nositelji vlasti u Metkoviću u 18. stoljeću bili su Martići, Ilići, Bilani i Buovci. Oni su upravljali mjestom, mijenjali su se. Uglavnom, najzaslužnija obitelj koja je imala najveću vlast u 18. stoljeću, to su bili Martići, koji se nalaze odmah ispod crkve Svetog Ilije. A inače, da samo znate, groblje nije bilo samo sad gdje je, dakle, dvorište. Groblje je bilo gdje je sad cesta, kad su kopali u nekoliko navrata, tamo su nađeni grobovi. Nađeni su grobovi prema onim stepenicama što vode prema trgu. Znači, to je cijelo područje bilo, dakle, groblje. U Mrtvaru, na primjer, imamo zapisane zanimljive stvari, malo pretjerane, ali evo, jedan Vrgorčanin koji je bio tu na zamjeni, on je upisao u Mrtvar Metkovski i, dakle, svu svoju rodbinu iz Vrgorca. Tako da ima 15 upisa raznih znamenitih Vrgorčana, tako da je i to izvor super za njih, jer tu sve piše kaj je kod umro i kakva mu je služba bila. Ali, na primjer, Fra Petar Nimičić Franić umro sa 131 godinu i 9 mjeseci stavljen je uskličnik. Što je pretjerano i stvarno, jel? Ali evo, to je bila, niko nije imao osobnu da može dokazati koliko je star, jel? To je bilo priča i tako. A sigurno je bio star.
Evo samo spomenuti još i neka prezimena, dvojna prezimena koja su bitna. Dakle, tu imamo jednu sponu da saznamo o kojem se rodu radi. Evo, nedavno, to nema u matice, ali evo, ako ima neko od Jelaša, jedna bitna stvar, mislili su mnogi da su Jelaši od Jelaševića i Jelaša iz Zaostroga. U Čitluku je, dakle, u današnjoj Gabeli postojala jedna obitelj, rod Bakića, koji danas žive u Slivnu. Jelaši su od Bakića, piše na jednom mjestu Bakić rečeni Jelašević. Evo, na primjer, prezimena Arbić, neka su izumrla, Serapac, Arstić, Bošnjak, Bogunović Grčić, Bukvić Batoš, Bulić Bašlaga, Crnčević Ramaz, Cvitić Truc, Čilić Kljusurić, Franjić Sočivica, Grčić Omišanić, Grgurinović Manenica, Grubišić Jukić, Grubišić Kenjov, Grubišić Pirušić, Ivanišević Mlinarević, Ivanišević Popovčić, Ivanišević Tabić, Jukić Bitelić, Karalija Petković, Kujundžić Stojanac, Martičić Klikov, Mijatović Šiljeg, Mić, Vulić, Vulići su imali prezme, Mići su imali prezme Vulić, Milan, Deronja, Paće, Gabrić, Petković, Piplica, Prasac, Daničić, Rajić, Rašnić, Stipančić, Kruščica, Suranović, Grgaljić, Šabanović, Cigan, Šimunović, Gutić, Šimunović, Peštar, Šimunović, Šinder, možda su ovi Šimunovići, odnosno Fradenisovi došli iz Neretve, ko zna. Tomić Dominiković, Veraja Goloder, Vlašić Magzan, evo, ovo se isto nije znalo, da su Magzani imali prezme Vlašić, odnosno dvojno prezme. Evo, najčešće se raslojava rod Grubišić. Znači, Grubišići su vam stari stanovnici Metkovića iz turskoga doba. Živjeli su cijeli potez od Svetog Ilije, iznad oca Ante Gabrića ulice, pa sve do čuvene Grubišića kule. Grubišića kule vam je bila sve tamo do 30. godina 20. stoljeća, gdje je danas kuća pokojnog Nike Mostarca. To je bila najvažnija metkovska kula. Metković je imao do 1699. 8 kula, a od 1718. 3 kule. Znači, to su bila Grubišića ili Grubišina kula, Ilića kula i Buovčeva kula. Buovčeva kula je ona stara kuća Makra ispod crkve, a Ilićeva kula je gdje je Imotska radionica, danas blizu preko puta stare kuće Časni. Tu su bile te kule. Ali Grubišići, dakle, su izumrli, zamislite, svi. Ali u maticama ima masa. Evo, Grubišići su se raslojavali u Jukiće i Kenjove, a Jukići su se raslojavali u Pirušiće. Nitko više ne živi. Do početka 20. stoljeća u ženskoj liniji su bili, više niko nema Grubišića, ali za Grubišića se veže jedna loša stvar. Jedan Grubišić je 1716. godine krajem veljače otišao Turcima izdati Mlečane u počitelj i rekao im da planiraju napustiti Čitluk. Oni su odmah skupili vojsku i krenuli su, i onda su se Mlečani prepali da će ih ovi spriječiti u naumu, da će osvojiti Čitluk bez da su ga minirali. Počeli su dizati u zrak utvrde kule i onda nisu uspjeli dignuti u zrak kulu Trsanu u Gabeli. I kad su se Mlečani povukli iz Metkovića i Čitluka u Opuzen, ostala je Trsana ili Gabela neoštećena. Turski vojnici su ušli i to je bio veliki problem i uzrok zašto je granica danas tako blizu Metkovića. Da to nije bilo osvojeno, zadnja kula bila bi Čučkovića kula na ulazu u Čapljinu, a sljedeća Mletačka u Norinu i granica bi bila na sredini. Ali evo, zbog te izdaje, ovi nisu digli i minirali kulu i onda, zamislite, granica je trebala biti između kule Norinske i točno na sredini i te kule Trsane. Zato je bila ta velika svađa. To znači da je granica trebala biti u ulici Kneza Trpimira, gdje se spaja sa Zrinskom Frankopanskom preko, gdje oni mostić, gdje je išla prije, gdje vlak prolazi, voda ulazila u Neretvu, tu vam je trebala biti granica. Ali, zbog toga što su se Metkovci vratili u Ruvnu 1716. godine, onda je to bilo i zauzeli te 3 kule koje su obnovili, onda je neki sporazum postignut, eto da ipak granica bude odmah iza brda Predolca, jer su se u međuvremenu naselili neki Turci u samo selo Čitluk i onda je bila prepreka da se može drugačije granica napraviti. Tu su, na primjer, bili Ivaniševići koji su se raslojavali u Popovčiće, Mlinareviće, Tabiće, Šimunovići, Gutiće, Paštare, Šindere. Na primjer, jedna bitna stvar,
cijelu maticu krštenih spominju se Lalići. Lalići su vam bili muslimani koji su prešli u Metkoviću na katoličku vjeru. I bili su hvaljeni od sviju kao najbolji katolici. Znači, oni su sve davali drugima što su imali. Na kraju nisu imali djece, izumrli su koncem 18. i početka 19. stoljeća. Oni su darivali crkvu, optimi katolici, dakle, najbolji katolici nazivaju, i biskup na jednom mjestu to spominje, jel? Oni su imali svoju osobnu grobnicu na groblju Svetoga Ilije, u ono doba kad je to bila živa rijetkost, jel? Najbolje je da vi uzmete knjigu pa ćete tamo vidjeti, ali evo, mislim, ima masu. Naprimjer, evo samo jedna stvar, cijepljenje. 1823. godine cijepljenje se zvalo navrćanje, nije bilo cjepiva, navrćanje. Oni bi dakle uzeli oštar predmet, umočili ga u lijek i onda bi te s tim oštrim predmetom razrezali. Ali ako si bio vanbračno dijete, onda bi ti stavili drugi znak. Tako da je uvijek bio neki znak da nisi. Ali, na primjer, jedna stvar, cijelo 18. stoljeće u Metkoviću je bilo samo 5 vanbračne djece. Od 1800. do 1835. je bilo 15. Čim su Francuzi došli, nastaje opći nemorat i opći nered. Evo, i još jedna bitna stvar, u Matici nam je sačuvano da je 1818. godine kupljen križni put za crkvu Svetog Ilije staru, i to vam je onaj koji se danas nalazi u crkvi. Znači, točno piše župnik Fra Ivan Žderić, 17. svibnja 1818. kaže: postavi smo rečenah stajališta u crkvi Svetog Ilije, velikoga proroka, i poče smo činiti put križa s velikom pomnjom i zadovoljnosti duhovnom svega puka metkovskoga. Prekrasno, I ovo je stvarno zadnja stvar. Čuli ste za čuvenog fra Luku Vladimirovića, koji je bio župnik Metkovića 1 godinu. On je ovako bio, volio je svoje obitelj, pa je znao malo napuhivati neke stvari, a toliko je volio svoju obitelj da je smatrao da su oni izravni potomci rimskih careva. Pa je onda napisao jednu pjesmu koja je sačuvana i koju je don Slavko Kovač, kojemu srca zahvaljujem, preveo: trojica su iz ove pune života grane procvala u slavnom gradu Rimu cara. Karininu Merijan veličanstveni, iz Vladimirovića neko carskoga roda. O tome svjedoče po općem mijenju stari spisi, vjerujte mi, moji dragi čitatelji. Evo, toliko. Evo, zahvaljujemo Dalmati. Bilo je toliko životopisno da smo svi mogli doživjeti samu knjigu. Knjiga je zaista pisana vrlo analitički i na detaljan način i mogla biti zaista od velike koristi za povijest župe Svetog Ilije u Metkoviću. Mi se nadamo, Dalmato, da će uslijediti i drugi dio ove knjige u kojem bi bili objavljeni svi prijepisi matica, parica i mrtvara, potrebnih za izradu rodoslovlja najstarijih metkovskih rodova i obitelji. Evo, mi bismo zahvalili vama na vašem dolasku, posebno bi zahvalili gradu Metkoviću, ravnateljici gospođi Zrinki Milč, županiji Dubrovačko-neretvanskoj, posebno gospođi Žaklini Marijević, turističkoj agenciji Ban Tours iz Zagreba, našem grafičkom inženjeru Blagotvoru Grgorinoviću, profesorci Mariji Tomić-Veraja i naravno vama koji ste evo ovako nesebično ostali, saslušali sve ove događaje u našem župi. Inače, knjigu možete nabaviti ovdje po promotivnoj cijeni, nalazi se dolje 20 €. Mi vam već zahvaljujemo i nadamo se da ćemo se vidjeti uskoro. Lijepi pozdrav i laka noć. Bravo.